Dakle, želim još jednom naglasiti jednu činjenicu. Ovi izbori su pokazali da 2/3 građana Republike Hrvatske želi promjenu. Na političkim strankama koje su dobile povjerenje građana Republike Hrvatske na ovim izborima je hoće li poštivati ono o čemu su govorile prije izbora i omogućiti tu promjenu ili ne. Naše stavove znate. SDP je tu bio potpuno jasan. I danas ću ih ponoviti. Mislim da je u ovom trenutku apsolutni prioritet što prije konstituirati Hrvatski sabor. A zašto? Kako bi se uveo parlamentarni nadzor nad radom vlade. Između ostaloga i kako bi spriječili ovu vladu, koja je tehnička, da donosi uredbe sa zakonskom snagom. Jer dok god parlament ne zasjeda, vlada može recimo donositi uredbe sa zakonskom snagom. Ali ne i samo zato. Već zato što konstituiranjem Hrvatskog sabora možemo odmah napraviti ono što smo svi iz dojučerašnje opozicije govorili u kampanji. I iza čega mi stojimo. Kao što je donijeti odluku o stavljanju izvan snage imenovanja glavnog državnog odvjetnika ili pojednostavljeno, maknuti Turudića iz državnog odvjetništva. Promijeniti lex AP. Svi smo se za to zalagali. To doslovno možemo drugi dan nakon konstituiranja Hrvatskog sabora. I zato pozivam sve stranke koje se još uvijek nisu očitovale o ovom prijedlogu kojeg smo mi kao SDP dali još u petak, da to kažu. Jer mislim da je pred nama povijesna prilika da Hrvatsku mijenjamo na bolje. A nakon konstituiranja sabora, naš Ustav daje nam vremena koliko god treba da sjednemo, razgovaramo i vidimo možemo li naći i kakav modalitet za formiranje vlade. Ja ću tu stati i očekujem barem od dijela vas da imate pokoje pitanja.